prosvjeda Trsatu iza dvorane Mladosti na prostoru koji se zvao Njivina. I ispod ove smokve se krije jedno od najzanimljivijih malih nalazišta arheoloških koje datira još iz 19. stoljeća sa početka, kada su na prostor sadašnjeg Trsata došle Napoleonove trupe. I ovdje iza nas je bio logor u kojima su se francuski vojnici liječili. Vidi, rad je jako interesantan, ali nažalost otišao je, evo. I sad možemo čak i razmišljati da je ovo bila kao mala nekakva kolonica gore, da je imala gornji ovaj, smokva je to srušila. On je to srušila. Vidite ovdje, vidite da se davalo pijetet, vidite. Vidite. Se davalo se pijetet ovoj cijeloj priči. Da. Vidite čak i ovo, gledajte škalice. Vidite sa škalice, ja ću biti toliko slobodan pa ti ovo sad razmaknuti. Ima lučnu, ima luk, vidi. Luk i tu se završava. Ja sam u Zavodu za zaštitu spomenika kulture pred jedno 5 godina kao član kluba prijatelja Trsata poslao dopis da bi želio da se taj detalj na Trsatu ne uništi. Bože moj mili. Bože moj mili. Vidiš ruku, gledaj. Ovdje će biti izgleda desno, ovdje će biti lijevo, ovdje će biti lijevo. Gore ona glava. Vidiš kaleš? Vidi? Glava gore. Ali tu... Cijelo rame se. Ali gledaj sad. Da li je to kaljina to? Ja mislim da je. Ovdje su se izgubili. Evo vidite jednu figuru tu. Evo vidi ju. Vidi ga. Vidiš ovu figuru? Vidiš kje lijepi radi to, gledaj. Točno, tako to. Prati ga tu da prati. I sad idemo dalje, ovdje. Tu će se nešto dogoditi, tu je nešto nestalo. Onda kad sam ja snimio i poslao dokument, onda je otišlo, već je u tih 5 godina otišlo sigurno preko 15% od ovoga što je bilo ovdje. Vidiš? Evo ih, oni su tu, znači tu su, vidiš, vidi ga, to je, to obično bude tu, ali sad ću ti nešto reći, evo i to je 100% to, ne, ovi su. A vidi ovaj. Pa može bi, to je to, evo, vidiš kako je, vidiš. Živeći u ovom prostoru i kao dijete, znam da sam prolazio kraj ovoga, jedno predivno reljefa, koje sigurno da ima tu kršćanski znamen i po elementima i po detaljima koje sam vidio. Međutim, evo, prošle su godine, priča koja je slijedila od naših roditelja i ljudi koji su živjeli, kojih više nema i tako dalje, označili su ovaj prostor do vuda, skroz, tamo prema dole, prostor nazvali ga Francezovo. Svi koji žive na ovom prostoru, znaju da je to bila jedna ambulanta, odnosno jedan, možemo nazvati, jedan prostor gdje su se Napoleonovi vojnici liječili od povratka iz Rusije, normalno, jel? Tada je to i bio polako jedno umiranje jedne imperije. I što je najinteresantnije, jedan vrlo neugodan izraz koji je ostao je zabilježen u govoru Trsačana. Ako si slučajno bio u kontaktu sa nekom osobom koja ti je ostavila neki negativni znamen u tom slučaju, jeli, bi rekli da si francezljiv. Znači, naziv za tu bolest ili kako su je zvali sifilis ili gonoreja, da bi rekli, evo, nemoj se mala s njim družiti, on ti je francezljiv.